Evo nas na novom basket košarkaškom terenu Fondacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca u kompleksu Ravne u Visokom. Za subotu 31. jula 2021. godine najavili smo održavanje prvog basket turnira koji će imati humanitarni i revijalni karakter. Naša NBA trojka predvodi košarkaški roster. Broj 1 Jusuf Nurkić, koji u Portlandima je ove godine pokazao izvanrednu formu i najavio će se sljedeće godine boriti za jedno od najviših mjesta u njihovim All-Star timovima. Broj 2 Canan Musa, koji je prešao prvo u Tursku igrajući za turskog i evropskog šampiona, od sljedeće sezone ide u Španiju. Dakle, još jedan vrhunski košarkaš nam dolazi ovdje. I broj 3 Mirza Teletović, nekada naš najbolji košarkaš, koji je trenutno u funkciji predsjednika Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Uz NBA trojku imat ćemo nekoliko drugih košarkaša, među njima i sina našeg legendarnog Mirze Delibašića. Dakle, dolazi nam i Danko Delibašić. Doći će nam i basket tim košarkaškog kluba Visoko. Dakle, čitav niz velikih imena, među njima i Milica Gajić, koja je najbolja košarkašica Bosne i Hercegovine i sportiskinja godine za 2020. godinu. Uz košarkaše nam dolaze nekoliko fudbalera, među njima Vedo Ibišević, Sergej Barbarez, Boljić i drugi. I očekujem da će to biti jedna vrlo jaka sportska poruka, ali i nekoliko estradnih imena, Anka Paldum, Duško Kuliš i ostali, koji će poruku uputiti zbog jednog fenomena kome se malo pridaje pažnja. A to je nasilje u porodici koje ostavlja veliki broj djece bez roditelja. Nekada, prije 30 godina, imali smo dosta siročadi u toku i nakon rata na tlu Bosne i Hercegovine. Danas imamo dosta djece koje su ostali bez roditeljskog staranja upravo zbog nasilja u porodici. Taj dan fondacija će biti domaćin za 45 djece koje nam dolaze iz doma Ljubica Ivezić sa Bjelava u Sarajevu. Riječ je o djeci školskog uzrasta od 7 do 14 godina, a dolaze nam djeca iz Banja Luke, iz njihovog doma Rada Vranješević. Dakle, taj dan će biti posvećen ovoj djeci. Djeci koji su u životu izgubili ono što je najvažnije, a to je roditeljska ljubav. Mi ćemo im barem za tren, na jedan dan, svojom brigom, možda barem djelomično kompenzirati to, a u susretu sa zvijezdama i estradnim ličnostima, dok se budu fotografisali, odade će ponijeti najljepše memorije i uspomene, a vjerovatno za čitav život. Ovo je prvi turnir, 31. jula, moguće da do kraja sezone, 15. septembra, održimo turnir sa međunarodnim učešćem, u ovisnosti ako NBA igrači iz Srbije, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine budu ovdje i ovisno od mjera koje će u tom momentu biti na snazi. Vi ste na taj dan, dakle, 31. juli, predvidjeli ne samo košarkaška zbivanja, nego cjelodnevni program, prvenstveno za djecu, ali i za učesnike koji budu taj dan. S obzirom na limitirani prostor kojeg imamo ovdje, gledalište za nekih 80 ljudi, eventualno do 100, većina će naravno biti djeca, 2/3 će biti djeca, a 1/3 će činiti novinari. Ideja je da novinari iz vodećih redakcija, ne samo sportskih, već vodećih medijskih redakcija, budu prisutni ovdje i oni će i otvoriti sportska događanja takmičenjima za tricu. Ideja je da neki od novinara koji budu najuspješniji u tricama da se priključe kao četvrti igrači ovim timovima. Ovdje je riječ o basketu 3x3 po pravilima FIBE. Ovaj teren je po standardu FIBE. Podloga je izvanredna, švedska Bergo podloga koja se upotrebljava za ove stvari. Koš je također odličan i na taj koš se mogu vršiti zakucavanja i mogu se objesiti rukama, naravno, najteži igrači. Dakle, ideja je da se krene sa takmičenjem u tricama. Nakon toga bi išlo takmičenje u zakucavanjima. Specijalna komisija sastavljena od estradnih zvijezda će vršiti ocjenjivanje. Nakon tog zagrijavanja kreće i turnir
očekujemo trajanje neka 2-2,5 sata, a očekujemo da će biti i direktan prijenos, a bit će i snimak na različitim medijima, uključujući Visočku RTV Visoko. Hvala puno i naravno vidimo se 31. Nadam se da i sada možemo odigrati neko šutiranje pa da probamo kako to izgleda. Zahvaljujem Nevene. Ti već vidim već došao spreman, dakle ti se pripremaš za subotu. Nek ti bude sretno pa ubaciš koju tricu. Kondicione pripreme pa ćemo onda vidjeti. Prvo kondicione. Bravo.